Poštovani gledatelji Max Sport televizije, dobran dan i lijepi pozdrav iz Velike Gorice. Pred početak za ostale utakmice četvrtog kola Supersport HNL-a između domaće Gorice i gostiju iz Rijeke. Idemo odmah u glavu, vidite i sami da travnjak nije u najboljem stanju. Ima dosta snijega još uvijek na travnjaku, iako je taj snijeg pao prije nekih 5-6 dana i do prije koju minutu su terenom šetala dva kapetana zajedno sa glavnim sucem Mateom Ercegom i gledali su ključne točke na travnjaku i zapravo su razmišljali može li se ova igra, utakmica odigrati uopće danas. Evo nam sastava Gorice u formaciji 4-4-2, pomalo iznenađujuć sastav. Dinka Jeličića na vratima je Banić, u obrani Štiglec, Maloća, Krizmanić, Raspopović, u vezi Mrzljak i Pršir, te četiri ofanzivca prema naprijed, Mitrović i Jurić kao krila, dok su u napadu Vujnović i Matau, što bi tako trebalo izgledati po nekim našim procjenama, no svašta je tu moguće što se formacije tiče. Ovo je sastav Rijeke, nema tu prevelikih iznenađenja. Na vratima je Labrović, obrana Smolčić, Dilaver, Galešić i Goda, veza Hođa, Selahi i Fruk, dok su u napadu Pašalić, Pjaca i Ivanović, tri riječka bombardera. Lindon Selahi je produžio ugovor za još godinu i pol dana, te je ponovno vraćen u prvih 11. To je zapravo najveće pojačanje za Riječane u ovom zimskom prelaznom roku. Banić ide u dribling. Dobro se snašao Ivan Banić, pa je lopta stigla do Vujnovića. Vujnović je vratio za Jurića. Jurić ima Mitrovića na desnoj strani. Ide lopta prema Mitroviću. Mitrović, udarac, gol! Vodi Gorica 1-0 u trećoj minuti nakon prvog pravog napada na dvoboju. Gorica je stigla u vodstvo preko Josipa Mitrovića. Njegov prvi pogodak ove sezone i prvi pogodak za Goricu nakon trećeg mjeseca 2023. godine. Fruk ponovno u veliku gužvu, ponovno to čisti Jurić, pa jedan udarac kojeg čupa Banić. 10. minuta, fantastična obrana Ivana Banića. Pašalić na prvu vratnicu. Nova prilika za Riječane, ide jedna bomba koja će otići pokraj gola. Emir Dilaver, 11. minuta. Mitrović prolazi po desnoj strani. Mitrović i Goda, jedan slavonski okršaj. Onda je Mitrović napravio prekršaj. Mitrović ima žuti karton. Pogledajte pritisak na suca Ercega. Odmah su Riječani potrčali prema sucu Ercegu. Gledamo taj duel Mitrovića i Gode. Dosta nepotreban start Mitrovića na kraju. A Mitrović je očito preživio ovu situaciju. Matauš završio na travnjaku. Igra se dalje, lopte kod Jurića. Jurić, povratna lopta. Odbilo se to do Štigleca. Pa Pršir! Preko gola, 24. minuta, krasan udarac Jurice Pršira.
Ušli smo u drugu polovicu prvog dijela u Velikoj Gorici. Evo prilike za Goricu. Matauž, Matauž za Vujnovića i to je gol! Zaleđe. Zaleđe. Pričekajmo konačnu odluku iz Varsobe. Ovdje je Matauž ukrao loptu. Dao za Vujnovića. Dok mi još uvijek čekamo tu konačnu odluku iz Varsobe. Mateo Ercek pokazuje na pogodak. 2-0 za Goricu. Smolčić rukom prema svježem Obregonu koji je završio na travnjaku i izborio prekršaj na 17 metara. Ovoga puta samo s druge strane. A u igri više nema Marka Pašalića koji bi sad legao kao kec na desetku. Ponovno jedna deja vu situacija, pet igrača Gorice u živom zidu, jedan kao ležeći policajac, te četiri nogometaša Rijeke u tom dodatnom živom zidu. A kod lopte ovoga puta samo Toni Fruk. Kazneni udarac za Rijeku. Dakle, sad ovo. 34. minuta. Kazneni udarac za Rijeku. Da vidimo. Kontakt je očito bio u kaznenom prostoru, a Ercegu je to javljeno iz VAR sobe. Dok smo svi bili spremni za slobodan udarac Tonija Fruka. Priznajte da vam je nedostajao HNL više od ičega u vašim životima. Jer ono što smo vidjeli jučer i ovo što gledamo danas je neprocjenjivo. Kod lopte Marko Pjaca. 34. minuta na isteku. Rijeka može smanjiti na minus jedan. Zalet Pjace, Pjaca ili Banić. Pjaca siguran. Rezultat je 2-1 od 35. minute. Kratko za Smolčića, Pršir je jako uporan, Pršir je stigao do lopte. Pršir odmah gura za Matauža, nova prilika za Goricu, Matauž blokiran. Smolčić, nova duga lopta u kazneni prostor. Ponovno je velika gužva, tko će stići do lopte, traže Riječani ovdje i možda kakvo igranje rukom. Odmah su pogledali prema sucu Ercegu. Evo te situacije zbog koje su Riječani mahali prema sucu Ercegu. A Erceg je očito pozvan iz VAR sobe.
Bar Soba je radila u dva navrata večeras. Prvi puta kod drugog pogotka Gorice. Drugi puta kod onog Obregonovog pada u 16 metara. Evo sada i treća situacija koju je Bar Soba pozvala Matea Ercega. Prvi puta Erceg doduše ide na ekran. Provjera kaznenog udarca. Grgić i Mrzljak u skoku. Lopta koja je očito sletila na ruku Mrzljaka. A Erceg će procijeniti je li to kažnjivo ili nije. Erceg je nakon nešto duže provjere procijenio kako se radi o kaznenom udarcu za Rijeku. Novi kazneni udarac ovoga puta u 52. minuti. Istek 52. minute, ući ćemo i u 53. Pjaca ili Banić, drugi put brani Banić, pa Pjaca iz odbijene lopte za 2-2, vratila se Rijeka u potpunosti utakmicu. Štiglec po lijevoj strani, ubačaj sa polu distance prema Mitroviću! Nema gola! 65. minuta. Odlično se ubacio Mitrović nakon ovog centar šuta Dine Štigleca. Ostaje 2-2 u Velikoj Gorici. Janković ide na udarac, pokraj gola. 66. minuta, Niko Janković sjeva sa svih strana. Ponovno smo ušli u pravi ritam utakmice. Janković, lopta koja će završiti na rukama Banića. Još uvijek traje taj napad Rijeke. Janković, padaju igrači u kaznenom prostoru. Pa nova lopta prema Pjaci ovoga puta. Očistili i to Goričani. Uvijek traje taj napad Rijeke. Obregon preko gola. 81. minuta. Jorge Obregon nije uspio to preusmjeriti do kraja. Grgić 1-2, stiže u pomoć Obregon. Grgić, pokraj gola. 83. minuta. Treći, vrlo opasan napad Riječana u posljednjih samo 5 minuta. Evo tog ubačaja, evo prilike za Rijeku i to je gol! Rijeka je preokrenula u 89. minuti. Strijelac je Niko Galešić.
Ono što nije ušlo u 78. minuti kod Galešića, ušlo je u 89. nakon još jednog nebrojenog udarca iz kuta za Riječane. Sam je ostao Galešić i pogodio za 3-2, za potpuni preokret Riječana večeras u Velikoj Gorici, za pravu ludnicu na onoj suprotnoj tribini gdje je smještena Riječka Armada. Sada je prigoda na drugoj strani, to je Kapulica. Ima li ovdje udarca? Brani Labrović na kraju. Oho, kakva utakmica u Velikoj Gorici. To je Ilečić bio, novi igrač kod Gorice. Duga lopta na rub kaznenog prostora prema Blumelu. Očistili to Riječani. Amateurac je sudio kraj utakmice u Velikoj Gorici. Može početi veliko slavlje Riječana, a počela je prava tučnjava na terenu. Lete udarci. Što se sada ovdje dogodilo? Željko Sopić, čovjek sa najvećim autoritetom trenutno na travnjaku, smiruje situaciju. Ali ovdje ima svega. To Obregona jasno ne zanima, on jedini leži na travnjaku. A ovdje je očito jako zaiskrilo. Čini mi se da su se sukobili Mrzjak i Galešić, ali ne garantiram. Da vidimo što se dogodilo. A Goda, pa je stigao Mrzljak. Radeljić pokušao smiriti. Oho, pa da, pa tu su letili i udarci u lice. Polako se smiruje situacija. Zove Ercek Godu i Mrzljaka. Crveni karton za Mrzljaka na kraju ovog dvoboja. To sada Goda radi. Pretjerana nervoza i kod Brune Gode, pogotovo nakon što je Rijeka uspjela preokrenuti. Žuti karton za Godu na kraju. Mrzljak, on se zove Erceg i Blumela s klupe i on će zaraditi žuti karton. Tužni smo, naravno da smo tužni, boli kad ovako izgubiš utakmicu, odnosno bodove, bar da smo taj bod uspjeli sačuvati na kraju, iako smo imali šanse i kod 2-2 da to odvedemo na naš lin, što se kaže. Nažalost, nekad ode na protivničkim lin, mi smo isto tako znali uzimati ovaj bodove u zadnjim minutama, okretati utakmice. Ja svojim momcima mogu samo čestitati, jer su odradili jednu, onu našu, reći ću, utakmicu,
taktički plan su isto odradili jako dobro u puno situacija, na kraju krajeva iznenadili smo Rijeku, pogotovo u tom prvom poluvremenu. Nažalost, evo, kad izgubiš utakmicu sa dva penala koji su realno i bili, ne mogu reći, vjerovatno ako je prvi bio u 16, ovo je bila ruka, u nogometu je nekad to tako. Dakle, moramo to prespavati. Nažalost, žao mi je što su malo pred kraj buknule emocije, ali idemo prespavati i na tragu ovog dalje kročiti prema onom što je ispred nas. Pa ništa, mogu samo reći da ja sam dalje pri onome stavu što sam rekao prije utakmice, da ja danas ne bi igrao utakmicu, ali gledajte, postoje neki viši interes i ne znam koji su televizija ili neko treće, uopće nije bitno, i onda je bitno da tu istrčimo i da na ovome baš onom predivnom terenu, baš jedan predivan teren. Nadam se da se nije niti malo štetio nakon ove utakmice, da će biti spreman za Lokomotivu sad u nedjelju za Goricu. I to je to, ništa, nešto previše. Pokazali smo karakter, želju, volju i to nas je na kraju nagradilo.